po cijeni od 2000 eura metara po kvadratu, znači 7 milijuna eura samo za fasadu. Vi znate da ja baš ne komentiram presjed dotičnog jer ta osoba nije gradski zastupnik, nije gradski političar i doista, a ako bi vali na nacionalnoj razini, pa ta stranka ima 1% anketa. S druge strane, čovjek je bio prije, znači Bandićev učenik, kako je ušao u politiku preko Bandića, bio je predsjednik skupštine gradske prije više od 10 godina i ništa za par dana nije napravio i sad soli pamet. A cijelo vrijeme je držao štangu Bandiću. Tako da što da tu imam komentirati? Znači mi projekt koji je bivši gradonačelnik htio je prodati zemljište. Znači 2021. godine je odlukom gradske skupštine koju su onda podržali ih i HDZ-ovci gradski, je zemljište paralelno trebalo ići na prodaju, da se tamo ništa ne radi. Ruševina je tamo koliko 40 godina. I čovjek je u gradskoj policiji bio 20 godina, ništa nije napravio za paralelno ni sad soli pamet, nakon što mi konačno taj projekt, još jedan od projekata koji nikad nisu bili napravljeni, radimo. Preprojektirali smo ga, to nije isti projekt kako je bio, kako je projektiran za vrijeme bivše uprave. Promijenili smo projekt tako da ne bude samo gradska knjižnica, nego da bude više društveno-kulturni centar i obrazovni centar grada i vjerujem da će na kraju građani biti itekako zadovoljni. I pola od tog projekta, što je najveća kapitalna investicija u gradu, će biti financirano iz EU fondova. Što, kao što znate, prošla vlast je izbjegavala EU fondove jer znamo kakve su kontrole onda trošenja tog novca i koliko je ljudi stradalo što se tiče uhićenja vezanih za EU projekta.